Draga braćo i sestre, dragi prijatelji, evo nas 75 dana kasnije, iza nas jedan lijepi molitveni period u kojemu smo bili zajedno i bili s Gospodinom. Znam da okolnosti koje su nas na to potaknule nisu bile dobre, ali vjerujem da su i zahvaljujući našoj molitvi te okolnosti sada bolje. No nisu za sav svijet, zato iako nećemo više to činiti zajedno, trebamo nastaviti moliti. Htio bih u ovom trenutku zahvaliti prije svega Bogu za velike milosti koje nam je dao. Želim zahvaliti svim svojim suradnicima koji su mi pomagali, snimateljima, svećenicima, našoj voditeljici zbora i pjevanja. Evo, svi oni su dio ovog projekta. Želim da kako zahvaliti papi Franji i drugima koji su nam davali poticaje i usmjerenja i bili nadahnuće za ovu molitvu. Naravno, osobito zahvaljujem vama, dragi prijatelji, draga braćo i sestre, što ste bili ustrajni i što ste svojim sudjelovanjem, uključivanjem u ovu molitvu doista stvorili jednu molitvenu zajednicu koja je nadilazila ne samo naš grad, nego i našu biskupiju, našu domovinu i bila po sudionicima gotovo svjetska. No još više vam zahvaljujem što ste uspjeli onom što smo zapravo od početka željeli. Što ste uspjeli ovu našu molitvu ovdje iz katedrale prenijeti u svoje domove i što ste od svojih domova kroz ovo vrijeme učinili obiteljske crkve. Hvala vam za to, ali nemojte tu stati. Obiteljska crkva i nakon ovog treba nastaviti živjeti. Evo, nadam se da smo vam omogućili da možete početi. Ali vas sada želimo ostaviti i prepustiti vama samima da vi to činite bez nas, da postanete zreli, da postanete odrasli, da postanete prava crkva. Razmišljao sam malo o ovom vazmenom vremenu koje je bilo ovakvo kako jest i o Isusu i o njegovim ukazanjima. Imali smo puno puta i ponavljali smo slavna otajstva krunice, ali imali smo i putove svjetla. Nekako sam se pitao, dok smo zajednički molili, zašto Isus morao baš otići? Zašto nije ostao? Zašto nije trajno fizički, kao uskrsnuli Gospodin, prisutan među nama u svojoj crkvi? Da nam se ponovno ukazuje, da nam ponovno snaži vjeru, da nam ponovno kaže onako kako je rekao učenicima, mir vama. Ali onda sam razumio zašto je to. Da je to nastavio činiti, učenici bi, apostoli bi uvijek ostali mala djeca, zatvorena u svoje svjetove, u svoje strahove i nikad se ne bi usudili izići iz dvorane posljednje večere, nikad se ne bi usudili postati samostalni. Uvijek bi bili nekako pod njegovom pashom, a on je želio da odrastu. Evo, nekako vidim i ovo sada što smo odlučili da nećemo nastaviti s našom molitvom kao jedno oslobođenje, kao prepuštanje. Ne možete i ne možemo, mi toga smo mi svi svjesni, biti trajno s vama kroz molitvu ovdje iz naše katedrale, ali vi to možete nastaviti. Vi, poučeni onim iskustvom koje smo imali svi, možete biti molitelji. I dalje možemo biti povezani. Neće to biti online, neće biti možda u istom trenutku, ali hoće i može biti ako molimo jedni za druge, ako se jednih drugih sjećamo u molitvi i ako doista nastavimo moliti. Naravno, jedna bitna stvar koju ne smijemo zaboraviti, učenike Isus nije ostavio same. Dao im je branitelja, dao im je Duha Svetoga,
drugog branitelja, da on bude s njima, da ih on poučava u svemu, da ih on osnaži, ohrabri, izvede iz dvorane posljednje večere i osposobi za poslanje. Evo, zato je simbolično i ovaj završetak naše molitve povezan s duhovima. Sinoć smo u duhovskom bdijenju imali posljednju molitvu. Danas je svetkovina duhova. Evo, neka Duh Sveti doista proradi u nama. Neka nas ispuni svojom snagom i neka nas osposobi da možemo ići dalje, da možemo biti snažni, da možemo biti svjedoci. S tom željom, još jednom grleći i zahvaljujući vam svima za sve, za vašu prisutnost, za vašu ljubav, za vašu blizinu, za vaše molitve i preporučujući se u vaše molitve, zahvaljujem svima i želim obilje Božjeg blagoslova. Bog vas blagoslovio.